lav, vještica i ormar. Tu sam, vratila sam se. Dobro sam, u redu je. Vratila sam se, u redu je. O čemu ti to pričaš, Lucija? Niste li se pitali gdje sam bila? Morat ćeš se duže skrivati ako želiš da te netko traži. Ali nije me bilo satima i satima. Jedva sam primijetio da te nema. Da, Edi, Lucija se zabavlja. Ne, mislim, zabavljala sam se, ali... Kako to misliš, Lucija? Onako kako sam rekla. Ušla sam u ormar i nije me bilo satima. A ne budi smiješna, Lucija. Tek smo izašli iz te sobe. Daj, Suzana, pusti je, neka se zabavlja. O tome se i radi, zar ne, Lucija? Netočno. To je čarobni ormar. Dođite, pokazat ću vam. Rekla si čaroban? Da, unutra je šuma i pada snijeg. Tamo je potok i vještica. Zemlja se zove Narnija. Dođite vidjeti. Sami se uvjerite. Lucija, pa to je samo običan ormar. Pogledaj. Ovdje mu je stražnji dio. Haha, dobra šala, Lucija. Baš si nas prevarila. Moram priznati da smo ti zamalo povjerovali. Ali to nije bila šala. Stvarno. Malo prije bilo drugčije. Ozbiljno. Kunem se. Hajde, Lucija, pretjerala si. Zabavila si se, a sad to zaboravi. Snijeg, šuma, vještica, ona ima problema. Baš me briga što kažu. Možda je ormar sada pun kaputa, ali Narnija je bila u njemu. Prošlo je tek tjedan dana otkako smo došli u posjetu profesoru. Da toga dana nije padala kiša, ništa se ne bi dogodilo. Istraživali smo kuću. Vrata sam ostavila malo otvorena. Ovo je neki ogromni ormar. Što je ovo? Pa to je snijeg. Jako čudno. Ovo sliči na grane. Uvijek se mogu vratiti ako nešto pođe po zlu. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. O, dobro večer. Oprosti, ne želim biti znatiželjan, ali smijem li pretpostaviti kako si ti Evina kćer? Zovem se Lucija. Ali ti si, oprosti, ti si, kako se ono kaže, djevojčica? Naravno da sam djevojčica. Ti si
čovjek? Naravno da sam čovjek. Da se uvjerim. Kako uzbudljivo. Još nikada nisam vidio Adamovog sina, niti Evinu kćer. Oduševljen sam što mogu upoznati, to jest... Apsolutno sam oduševljen. Dozvoli da se predstavim. Zovem se Tamnus. Drago mi je, gospodine Tamnus. O! Smijem li te pitati, Lucio, Evina kćeri, kako si stigla u Narniju? Narnija? Što je to? Ovo gdje smo sada je zemlja Narnija. Proteže se od Svjetiljke do Velikog dvorca na Istočnom moru. A ti? Ti si stigla iz šume na zapadu? Pa, ušla sam u ormar u gostinskoj sobi. Da sam barem više učio zemljopis dok sam bio mali faun. Želim znati sve o čudnim zemljama. Ali sad je prekasno. Ali to nisu zemlje. To je odmah tamo. U stvari, nisam sigurna. Tamo je. Stvarno? U Narniji je zima. To je već dugo vremena. Prehladit ćemo se ako nastavimo pričati u snijegu. Evina kćeri iz daleke zemlje zvana Gostinska soba, gdje vječno ljeto vlada u gradu Ormar. Jesi li možda za čaj sa mnom? Hvala lijepo, gospodine Tamnus, no mislim da bi se trebala vratiti. Idemo samo iza ugla, bit će tamo topla vatrica, i čaj, i tost, i kolač. Jako lijepo od tebe, ali ne smijem dugo ostati. Primi me za ruku, Evina kćeri. Tako treba. Idemo! Život i pisma Silenusa, nimfe i njihovi načini, ljudi i svećenici, proučavanje popularne legende, čovjek je mit. Sada, Evina kćeri... Gospodine Tamnus, žao mi je što sam vas prekinula. Stvarno moram ići kući. Mislila sam ostati vrlo kratko. Sada to ne vrijedi, znaš? Kako to misliš? Smije sam, moram ići kući. Ostali će se pitati gdje sam. Gospodine Tamnus, što vam je?
Gospodine Tamnos, što vam je? Izvolite, gospodine Tamnos, recite mi što nije u redu. Gospodine Tamnos, mjesta prestanite. Sramite se. Zašto plaćete? Plačem zato što sam tako loš faun. Ja ne mislim da si loš faun. Dobar si faun. Moj si najdraži faun. Ne bi to govorila kad bi znala. Što si učinio? Plaća me bijela vještica. Tko je bijela vještica? Ona koja drži čitavu Narniju pod kontrolom. Ona je učinila da je uvijek zima i nikada Božić. Kako strašno. Zašto te plaća? To je najgore od svega. Ja sam otmičar. Pogledaj me. Bi li povjerovala da sam ja faun koji upoznaje nedužno dijete u šumi? Pravi se da mu je prijatelj. Pozove ga kući. A sve to zato da ga prevarim i predam svojoj bijeloj vještici. Ne, sigurna sam da ne bi učinio nešto takvo. Ali jesam. Žao ti je i mislim da to više nećeš ponoviti. Zar ne razumiješ? Upravo sada to činim. U ovome trenutku. Kako to misliš? Bijela vještica mi je naredila da ako vidim čovjeka moram ga uhvatiti i predati joj ga. Ti si prvi čovjek kojeg sam upoznao. Pravio sam se da sam ti prijatelj. Pozvao sam te na čaj, a čitavo sam vrijeme čekao da zaspiš kako bi joj otišao reći. Ali nećeš, Tamnose, nećeš, zar ne? Ako to ne učinim, ona će to znati. Odrezat će mi rep, otpiliti rogove, bradu će mi počupati. A ako je jako ljuta, mogla bi me pretvoriti u kamen. Biću samo kip u njenoj strašnoj kući. Žao mi je, Tamnose, ali molim te, pusti me kući. Naravno da hoću. Moram. Nisam znao kakvi su ljudi prije nego što sam tebe osreo. Naravno da te ne mogu predati vještici, ali moram odmah otići. Otpratit ću te do svjetiljke. Od ono ćeš moći sama naći put do gostinske sobe i ormara. Sigurno ću uspjeti. Moramo biti tiši. Šuma je puna špijuna. Zapravo čak je i neko drveće na njenoj strani. Znaš li put odavde, Evina kćeri? Da, vidim vrata ormara. Onda idi kući. Što brže. Nadam se da nećeš imati probleme